to je pojedinci, u svakome gen je skrit. To su vam super klinci i svi su pravi hit. I evo naše rubrike, hit klinci. Evo vidite, pored mene, Iva Stanković, Petar Dabić. Vidite kako se Iva spremila odmah da zasvira. Pa čekaj, Iva, da vas predstavim. Ti si prvi razred muzičke škole? Sidor Bajić. Sidor Bajić, a tvoj prijatelj? Petar Dabić je drugi, ne tako? Ne, prvi. Druga godina? Prvi. Prva godina isto. A, vidite, dvoje sa prve godine.